Riješit ćemo 72. zadatak, i to pod D, iz knjige Matematike 4, izdavač školska knjiga. Zadatak glasi: izračunajte treći korijen iz 16 kroz korijen iz 3 plus i. I rješenja da prikažemo u Gaussovoj ravnini. Ovako, kad god vadite korijen iz nekog kompleksnog broja, on mora biti zapisan u trigonometrijskom obliku. Svaki kompleksni broj se može zapisati u ova dva oblika: algebarski ili standardni i ovaj trigonometrijski. No krenimo mi redom i pogledajmo što je po trećem korijenu. Prvo imamo tu neki razlomak. Pazite, ovo ovdje nije klasično zapisan kompleksni broj, zapravo mi mu prvo moramo podijeliti, da dobijemo koliki je realni, koliki je imaginarni dio. Ono što smeta je i u nazivniku. Pa kako ćemo ovo srediti? Prepišem treći korijen, 16 kroz korijen iz 3 plus i prepišem i sad kao racionaliziram. Množim sa konjugiranim. To je korijen iz 3 minus i. Konjugiran je onaj koji ima suprotan predznak kod ovog imaginarnog dijela. Znači, plus i sad je minus i. I brojnik i nazivnik ću ja pomnožiti s istim izrazom i ja time nisam ništa poremetio. Da vidimo. Nastavljamo, prepišem treći korijen. U brojniku množim 16 puta korijen iz 3 je 16 korijena iz 3. Minus 16 puta i je 16 i. Što imamo u nazivniku. Pogledajte, prvi plus drugi što množi prvi minus drugi. Jel se sjećate formule da to daje prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat? Pa mu je upotrijebiti. Dakle, ovo je prvi na kvadrat će dati korijen iz 3 na kvadrat minus drugi koji je i na kvadrat. Pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Idemo dalje. Jednako je. Treći korijen, brojnik nek ostane takav kakav je, imamo odvojeno lijepo realni dio, 16 korijena iz 3, minus 16i, što imamo u nazivniku. Ajmo sad to napraviti. Korijen iz 3 na kvadrat, korijen i kvadrat se krati, to je 3. I na kvadrat je minus 1, s ovim minusom će dati plus 1, 3 plus 1 su 4. Što ćemo sad još moći napraviti? Recimo, razdvojiti ili iz brojnika izlučiti. Vidite li da u brojniku ja ne mogu sakratiti ovih 16 i 4, jer gore još uvijek imam dva monoma koja se oduzimaju. Ja ću radije izlučiti, evo izlučit ću baš 4 tako da se lijepo pokrati. Ostaje 4 korijena iz 3 minus 4i kroz 4. Kratim, sad mogu kratiti 4 i 4, jer gore je oblik faktoriziranja, množenja i što sam dobio? 1 treći korijen iz 4 korijena iz 3 minus 4i. Mali podsjetnik, što smo mi ovo zapravo radili? Mi smo ovdje sad dijelili ova dva kompleksna broja. Oni su ostali u algebarskom obliku i mi smo uspjeli njih podijeliti, znači na ovakav način, i dobili smo ispod korijena ovaj izraz. E sad, kad korijenujemo, mi moramo prebaciti kompleksni broj u trigonometrijski oblik. Prebacivanje uvijek ima početni korak, a to je skica. Skicirajte ovaj broj. Pripremio sam koordinatni sustav, idem ga ocrtati. 4 puta korijen iz 3 je, korijen iz 3 je negdje 1,7, znači ovo je negdje 6,5, 7 otprilike, dakle, realni dio je tu. Imaginarni dio, onaj koji stoji uz i, to je minus 4. Njega nanosim na y uz. Tako je, znači realni na x, imaginarni na y, spojim i dobijem jednu točku. Evo ga, ta točka je naš kompleksni broj koji sam nazvao sa v. Mogu ga spojiti sa ishodištem. Evo ga, to je to. Moramo izračunati dva pojma, a to su r, udaljenost tog broja od ishodišta, i kut φ. R je korijen iz realni na kvadrat plus imaginarni na kvadrat. Zašto? Zapravo, ovo ovdje, ta udaljenost, to je hipotenuza pravokutnog trokuta i onda je to po Pitagorinom poučku. Korijen iz realni je x, to je ovih 4 korijena iz 3 na kvadrat, plus y je imaginarni dio. Je li to minus 4i? Klasična greška koju čine studenti i učenici, dakle, imaginarni dio ne obuhvaća i, on je ono što stoji uz i, dakle, minus 4 na kvadrat. Jednako je, sad ćemo to izračunati. Ovdje puta, dakle, jedan je mono, množi se, 4 na kvadrat je 16,
puta korijen iz 3 na kvadrat je 3, 16 puta 3 je 48. Plus, minus se kvadriranjem gubi, 4 na kvadrat je 16, dakle, korijen iz 64, odnosno 8. Ovaj kompleksni broj je od ishodišta udaljen za 8. Tangens phi. Tangens phi je y kroz x. Dakle, imaginarni minus 4 kroz x, što je realni dio, 4 korijena iz 3. Mogu kratiti, to je to. I dobijem minus 1 kroz korijen iz 3. E sad, ako koristite kalkulator, vi to možete i tako ostaviti, a možemo i racionalizirati. Množim sa korijenom, jer što znači racionalizirati? Korijeni ne smiju biti u nazivniku. Isto tako i imaginarne jedinice ne smiju vam ostati u nazivniku. Dakle, minus korijen iz 3 je gore kad se pomnoži brojnik, a dole u nazivniku korijen iz 3 puta korijen iz 3 je korijen iz 3 na kvadrat, odnosno 3. I sad uzmemo kalkulator i vidimo koliko će nam izbaciti kalkulator. Jedni kalkulatori će vam izbaciti minus 30 stupnjeva, dok će možda nekome izbaciti 150 stupnjeva. U svakom slučaju, vi koje god rješenje da dobijete, vi morate znati da uz to postoji još jedno moguće rješenje. Zašto? Zato što uvijek unutar jednog kruga od 0 do 360 stupnjeva postoje dva kuta koji imaju isti tangens. Ja ovdje imam jedan tangens, znači postoje dva takva kuta. I mi se moramo provjeriti, i radi toga je služila ova skica, provjeriti koji je zaista od ovih kuteva onaj naš pravi kut. Kut se gleda od tu, znači od pozitivnog dijela osi x. Znači kad ja krenem, sve dok ne dođem do ove spojnice kompleksnog broja s ishodišta. Dakle, je li to minus 30? U principu je. Zašto minus 30 je? Zato što kad je minus, znači krenuli smo u suprotnu stranu, odmah prema dole. Zapravo u smjeru kazati na satu. To je minus 30. Druga bi vrijednost bila 150. Pazite, 150 bi bio put tu negdje, znači ovo definitivno nije. Minus 30 je točno rješenje. Dakle, put će biti jedan od ona dva, ali morate ga provjeriti. Samo što nije lijepo da baš ostane kut negativan. Znači, minus 30, ako ja dodam puni krug, dakle plus 360, moj kut će sad biti 330 stupnjeva. Kut bismo trebali prikazati ipak u radijanima. Jedan stupanj je pi kroz 180, dakle 330 puta pi kroz 180. I sad kratimo što se može kratiti, recimo 0 i 0. 33 i 18 se dijeli sa 3, 11, a 18 dijeljeno 3 je 6. 11 i šestina. Dobili smo argument, odnosno kut, kojeg taj broj zatvara sa osi, pozitivnim dijelom osi x, imamo sve elemente za uvrstiti to u trigonometrijski okvir.